Yellow Goes Green platforma educira naše djelatnike o tome kako biti zelen na svom radnom mjestu, kako bi oni ista ta znanja mogli prenijeti van svog radnog mjesta. Mi smo posadili 24 sadnice, tu smo došli pomoći kolegama da oni posade 24 sadnice. Ovo je nama prvi korak, kada ovo završimo idemo u Amazonu pošumljavati dalje, tako da ovo sad samo prvi korak, kad se pokažemo idemo do Amazone. Evo, u svakom slučaju zahvaljujemo društvu iz Boranke što nas je pozvalo da sudjelujemo u ovako lijepoj i plemenitoj prije svega akciji. Ovo smo pošumili, dovedite sljedeće brdo. Evo nas u sred jedne jako lijepe akcije Yellow Goes Green. Hoćemo vratiti nešto zajednice u kojoj mi djelujemo. Tu smo malo iznad Splita, sve je izgorilo, vidite iza mene kako to izgleda. Tako da smo uzeli sadnice, da smo počeli kopati, vidite kako nam bilo lijepo. Želim da ove šume ponovno narastu, kao što su bile lijepe u mom djetinjstvu i da nove generacije ponovno vode brigu o njima, da oko Splita bude zelenilo, a ne ovako suho kao što je sad. Evo, priključila sam se akciji zato što je grozno to što se dogodilo na ovim prostorima i super je da možemo pomoći da se to malo obnovi. Htio sam reći da bi sad počeo pratiti nakon ove akcije, htio bi početi pratiti ostale akcije slične i ići pošumljavati, nešto poput ovih što Euroviziju prate. Tako da ću od sad pratiti na Google gdje je googlati cijelo vrijeme gdje su akcije pošumljavanja, ići ću cijelo vrijeme pošumljavati, čak i po zimi kad bude snježina duboko. Raiffeisen banka svom platformom Yellow Goes Green nastoji aktivno uključivati svoje djelatnike u društveno angažirane zadatke te pokazati da ne želi ostati po strani kada su u pitanju ekološki izazovi. Priključila sam se ovoj volonterskoj akciji jer mi je izuzetno drago što naša Raiffeisen banka sudjeluje u ovakvim radnjama za dobrobit svih nas, za dobrobit naše djece, budućnosti svijeta i našeg planeta u cijelosti. Sretna sam što smo se moji kolege i ja odazvali ovoj hvale vrijednoj akciji kako bismo vratili prirodi ono što joj pripada.